Na temu poimanja braka moj gost je predstojnik katedre za obiteljsko pravo Pravnog fakulteta Sveučilišta u Rijeci, profesor dr. Nenad Hlača. Dobrodošli. Dobar dan. Je li možemo upotrebljavati termin moderan brak? Kakav bi to brak trebao biti danas? Temelji obiteljskog prava danas doista polaze od načela in favorem matrimoni, što znači da se doista samo u izuzetnim slučajevima, kad je povijesno i antropološki dokazano da nema smisla nekome dozvoliti sklapanje braka, ograničava pravo na brak. Ukratko ću vam ukazati što je taj minimum minimuma koji ulazi i u suvremeno obiteljsko pravo, možda ne ulazi u neke druge pravne sustave, ali teško da bi nešto od njih bolje mogli naučiti. Jer zamislite pravni sustav koji predviđa otmicu djece ili kupoprodaju djevojčice u debi od 8 godina kao normalan sustav vrijednosti obiteljskog prava. Što je to minimum kao pretpostavka za brak u našem pravnom sustavu? To je dob. Predlagali smo 18. godina života, obiteljskim zakonom iz 1998. godine, javnom raspravom ostala je 16. uz dozvolu suda i opravdani razlog. Zatim, to su odnosi srodstva. Počeli smo od incest tabua. Ima li danas doista hrabrosti neko predlagati da treba napustiti tu kategoriju, da je treba izbaciti kao zastarjelu i ukloniti kategoriju srodstva kao okolnost koja priječi sklapanje valjanog braka? Zatim štitimo osobe koje su duševni bolesnici, koje zbog nerazvijenosti volje ne mogu dati privolu i iskazati svoju suglasnost na sklapanje braka. I osim toga štitimo nešto što je doista temelj naše civilizacije, a to je monogamnost. Osoba koja je u braku ne može sklopiti novi brak. Dakle, nitko mi ne može reći da ograničavamo nekog u pravu na sklapanje braka, a ovog što imamo mi kao hrvatski pravni sustav doista jedan civilizacijski i opće prihvaćeni minimum koji se više ne može rezati niti ogoliti. Profesore, kako od tog modernizma zaštititi obitelj? Pa, obitelj ima, pretpostavljam, zasigurno u sebi duboko ugrađene nekakve mehanizme samoodržanja. Psihologija dokazuje da dijete, usvajajući sustav vrijednosti tijekom odrastanja u obitelji, postaje zrelo i odgovorno ljudsko biće i vrlo često u svom budućem životu upravo gradi te modele, nekih mogu nazivati stereotipe. Dakle, radi se o jednom ustaljenom sustavu vrijednosti koji se prenosi iz generacije u generaciju, tako da je odgojna komponenta obitelji izuzetno važna. U kontekstu pokušaja redefiniranja braka, meni se osobno čini da upravo ta liberalizacija koja je uslijedila u drugoj polovici 20. stoljeća razvodom braka, dovela je do ljudskih bića koja nisu imala sreću biti odgajana u jednom potpunom skladnom odnosu različitosti, jedinstva i borbe suprotnosti jednog muškarca i jedne žene. Dakle, neminovno je to dovelo do potrage za identitetom i za traganjem za onim nekim nedostajućim karikama koje su tim ljudskim bićima nužno u fazama odrastanja bile potrebne i korisne. Osobno mislim da je obiteljsko pravo na neki način pridonijelo situaciju u kojoj se nalazimo, jer sve ovo danas što nas okružuje, ova buka, ove manjine, sve je to zapravo dio onog što se nekad nazivalo društva naša djeca. Dakle, oni nisu uvezeni, oni nisu klonirani, oni nisu stvoreni. Mi imamo posljedice možda nepromišljenih politika koje su se događale i u ovim prostorima i u Europi, ali i u čitavom svijetu i koje su dovele danas brže nego što smo to mislili, željeli i očekivali do situacije o kojoj moramo razmišljati na koji način i kako zaštititi ta neka nova ljudska prava. Obitelj je stalno na udaru, to se zapravo osjeća i to nije nikakva tajna. Možete li usporediti možda Hrvatsku sa zemljama Europske unije? Pa Hrvatska, nažalost, i prije no što je postala zemlja članica Europske unije, dijelila je trendove. Imali smo kvalitetno obiteljsko zakonodavstvo i ono što je posebno važno naglasiti, pravni sustav Europske unije ostavlja apsolutnu autonomiju državama da poštujući civilizacijsko, kulturno pa i religijsko nasljeđe urede brak i obiteljske odnose na način koji su najprimjereniji. Nema te asocijacije mogla utjecati na nacionalne zakonodavce.
Nastoji se potaći univerzalizam ljudskih prava, sustava vrijednosti, uvažavanja različitih tolerancije kroz različite modele i različite oblike pravnih instrumenata. Ali primjeri iz europskog zakonodavstva ukazuju na to da više nego što prosječan čovjek misli, postoje čak i zamjetne i velike razlike u tim pravnim sustavima zemalja članica Europske unije glede uređenja braka i obiteljskih odnosa. Profesore, zašto je važno izaći na referendum, a što će odluka za ili protiv konkretno značiti? Doista važno izaći na referendum, izjasniti se, iskoristiti te mogućnosti koje u civiliziranim državama poput Švicarske postoje i savršeno funkcioniraju stotinama godina. Zašto se bojati glasa naroda, bez obzira što će on možda za nekoga biti nepoželjan, neugodan? Ali u ovom slučaju doista treba izaći referendum i po vlastitoj savjesti opredijeliti se iskreno da li doista smatrate da je taj brak jedan toliko bitan društveni odnos koji zaslužuje da bude spomenut u Ustavu, iako je on već zaštićen zakonom. Pomalo smo izloženi teroru medija, manipulaciji manjinskih grupa. Ja sam u svakom slučaju za toleranciju, za uvažavanje i ja sam na ovim prostorima među prvima obrađivao i pisao tim delikatnim temama. I o zajednicama života osoba istog spola, o problematici promjene spola. Dakle, ja te ljude poznam, duboko razumijem i pokušavam ih shvatiti kao ljudska bića koja teže nečem što je za njih važno. Ali zamislite sad primjer u kontekstu te populacije koja se voli nazivati LGBT populacija. Da li je ikome palo na pamet da oni ovdje nastoje pokriti i prava specifična onih koji su biseksualne orijentacije? Što li to znači? Da ćemo u idućoj fazi tražiti redefiniciju braka, mijenjati zakonodavstvo, ustavne definicije ili izlaziti na referendum da bi izmislili nešto treće, nekakav model zajednice života poput braka koji bi štitio prava i interese biseksualnih osoba. Dakle, vidite i sami do kojih krajnosti vodi uvažavanje tog prava na samoodređenje i zaštite tih nekih čudnih neodređenih prava. Definicija kako je brak zajednica žene i muškarca, jer ona uistinu nekoga diskriminira, jer zapravo ovih su dana upotrijebljene teške riječi da ih ja ovdje ne navodim. Upotrijebljene su i preteške riječi i, nažalost, neki od medija su preuzeli ulogu za koju smo mislili da se nikada više neće pojaviti u jednom demokratskom društvu. Kad sam ugledao ovitak jedne tiskovine od prije par dana, činilo mi se kao da je izašao iz radionice Agitprop Sovjetske Rusije 20. godina ili eventualno negdje iz 1948. godine kad je bila rezolucija Informbiroa. Dakle, nevjerovatna koncentracija je posvećena nečem čime se mediji ne bi trebali baviti. I nažalost u ovim uzburkanim vremenima najglasniji su oni koji imaju najmanje što reći. Doista osjećam se krivim, znanost je zaobiđena, struka je zaobiđena, nismo dovoljno možda reagirali, ali velim vam trenutno u Hrvatskoj, ne samo u kontekstu referenduma glede braka, što javnosti treba biti jasno, istovremeno različita ministarstva provode aktivnosti na donošenje nacrta prijedloga zakona o registriranim životnim zajednicama i o novom obiteljskom zakonu. Dakle, kao da se nešto želi na brzinu ispod stola ishitreno donijeti, a radi se o toliko delikatnim problemima koji nužno zahtijevaju barem jedan intelektualni konsenzus onih koji stoje iza tih prijedloga. Pri kraju smo emisije, samo kratko, je li moguće ostvariti univerzalizam ljudskih prava? Moguće u izvjesnim granicama što potiču Ujedinjeni narodi, Vijeće Europe i ponešto Europska unija. Međutim, danas moramo biti svjesni posljedica da se biotehnologija brzo razvija i ono što u ovoj emisiji nismo uspjeli dodirnuti, a to je vrlo delikatan položaj djece. Dijete u ovim situacijama atipičnih i na biologiji neutemeljenim zajednicama postaje objekt i roba koju si bogati mogu priuštiti na tržištu. To je doista delikatan, ako ne i najdelikatniji problem
koji zahtijeva možda i posebnu emisiju i posebne rasprave. Hvala vam što ste ga upravo locirali i spomenuli. Hvala vam zbilja za gostovanje i za dolazak iz Rijeke. Evo, imate puno posla, ali evo, vratite se svom poslu još danas. Poštovani gledatelji, hvala i vama. Ponovno smo zajedno za 2 tjedna.